Dakle, tu informaciju sam ja saznao u ovom trenutku kad sam ju pročitali. Ne znam da li je usuglašeno, međutim, s obzirom na to kako vlada vodi vanjsku politiku, ono, šansa da je usuglašeno je jednako kao da će za minutu vani zasijati sunce. Eto. Nemam ništa protiv da se održava takav summit, ali samo dolazimo još jednom u situaciju da Plenković je taj koji je u Hrvatskoj kršitelj Ustava. Ja ću samo podsjetiti na onu sramotu koja je bacila, neću reći vječnu ljagu, ali veliku i dugotrajnu ljagu na Hrvatsku, a to je bilo ono sramotno glasanje u Ujedinjenim narodima oko prestanka sukoba, pa reći ću i genocida koji se trenutno događa u Gazi. Reći ću to, jer ono je genocid. Ako gledamo način na koji je sudio Haški sud, da se ti kriteriji primjenjuju na Izrael, neko bi završio u zatvoru kao Karadžić, Mladić i ostali, jer se tako ponašaju. A Hrvatska je glasala protiv primirja. Bez da se sa ikime usuglašavalo, bez da se o tome govorilo u Hrvatskom saboru, bez da Grlić Radman i bilo ko drugi polaže račune. Tako da je vjerojatno i ovdje. Jedino što je razlog ipak malo bolji. Ali usuglašavanje vanjske politike, pa to se ne događa od kad je Milanović izabran. Taj dio Ustava kao da ne postoji, kao da je crna rupa, kao da toga nema. Ali na druge bacati ljagu da su kršitelji Ustava, to je HDZ-u lako.